Leksik hrvatskog standardnog jezika možemo podijeliti ili raslojiti prema vremenu kada se upotrebljavao, području na kojemu se upotrebljava i funkcionalnom stilu kojemu pripada. Tako smo iz tog leksika izdvojili riječi poput komp, šoldi, župan, oholast, prediktor, dap, influencer, škrnicl, diplomat, cjelunuti, rukozborac. Vjerujem da nisu svima poznati svi ovi leksemi, niti se svima njima služe u svojem svakodnevnom životu i komunikaciji. Mogli bismo reći da aktivni leksik jest onaj koji razumiju i poznat je uglavnom svim govornicima hrvatskoga jezika. Osim tog leksika postoje i leksemi koje poznaju samo stariji ili mlađi govornici, zato što oni pripadaju leksiku na prijelazu. To su, na primjer, zastarijelice, pomodnice, novotvorenice i oživljenice. U našim primjerima tako će se kompom služiti mladi, a isto tako vjerujem da rijetko tko je čuo za rukozborce, jer je to novostvorena riječ 2021. godine i označava osobu koja govori znakovnim jezikom. Među oživljenicama danas je svima poznata imenica župan, no ona dugo nije bila u uporabi. Pasivnom leksiku pripadaju historizmi i arhaizmi, to su riječi koje su zastarjele iz izvanjezičnih ili unutarjezičnih razloga. Tako danas više nemamo sultane, niti plaćamo harač, premda se te riječi mogu pojaviti u publicističkom stilu, kao visoko stilski obilježene kad se žele reći da netko autoritarno vlada ili ubire previsoke poreze. Arhaizmi su riječi koje su zastarjele zato što su istisnule neke druge riječi, kao što je recimo na primjer imenica Horugva, koju je zamijenila imenica zastava. Nećemo se svim leksemima služiti na svom području Republike Hrvatske. Zapravo je to što se Hrvati služe različitim narječjima, kao što je kajkavsko, čakavsko ili štokavsko, bilo uzrokom što smo osmislili standardni jezik koji nikome nije materinski i svi ga trebamo naučiti tijekom školovanja da bismo se uspješno sporazumijevali u javnoj komunikaciji. U svojem privatnom govoru naravno služit ćemo se svojim zavičajnim govorima ili mjesnim govorima. Ponekad riječi iz tih mjesnih zavičajnih regionalnih govora ili dijalekata ulaze u standardni jezik, prepoznajemo ih po njihovoj lokalnoj obojenosti i tada ih u standardnom jeziku nazivamo lokalizmima, regionalizmima ili dijalektizmima. Među ponuđenim primjerima to je recimo imenica škrnicl ili imenica šoldi. Jedna pripada kajkavizmima, a druga je tipična regionalna imenica za novac u Dalmaciji i Primorju. Standardni jezik jedan je od onih jezika koji mora zadovoljiti sve potrebe govornika hrvatskoga jezika, pa tako i znamo da se jezik upotrebljava s različitim funkcijama. Zato su se razvili funkcionalni stilovi, među kojima je najotvoreniji i nije propisan razgovorni stil. U standardnom jeziku ponekad iz tog razgovornog, govorenog načina izražavanja ulaze riječi koje nisu prikladne njemu, kao što su vulgarizmi, psovke, različiti žargonizmi, riječi kojima se služe određene profesionalne ili dobne skupine, te kolokvijalizmi, riječi koje su eto tako u razgovoru nastale skraćivanjem nekih dužih riječi ili dodavanjem određenih sufiksa. Tu vidimo tako imenicu komp za kompjutor ili recimo
DAP je po uzoru na engleski jezik, potvrdnoj čestici da dodaje i ovo završno P, ili pak recimo žargonizam influencer koji je izrastao iz engleskoga jezika kao posuđenica i prilagodio se našem jeziku. U publicističkom stilu često se pojavljuju riječi svojstvene govoru medija i tamo ćemo također naći riječi koje su jako stilski obilježene, a mogu dolaziti iz drugih stilova, recimo vremenska raslojenost će biti, što je riječ za zastarjelija ili ekspresivnija, to će moje bolje čuti. U administrativnom stilu pojavljuju se kancelarizmi, to su obično sveze riječi, recimo u svrhu umjesto sa svrhom, te nazivi scientizmi kao što je ovdje prediktor ili neke slične riječi diplomat. Dok iz književno-umjetničkog stila dolaze poetički označene riječi poput cjelonutim. Cjelovitim leksikom hrvatskog jezika nikad neće ovladati niti jedan govornik u potpunosti, niti svakom govorniku može biti u cijelosti poznat. Zato se sastavljaju različiti rječnici hrvatskog jezika, od općih rječnika do različitih terminoloških rječnika ili rječnika pojedinog leksičkog sloja, kao što su recimo rječnici žargonizama ili rječnici različitih naziva, u kojima uvijek možemo provjeriti značenje riječi za koje nismo u potpunosti sigurni što znače.